došli na moj kanal i u moj novi video. Jedan totalno neplanirani, ali nakon što smo prošli vikend bili u Salajlandu, odlučila sam da moram ovo podijeliti sa vama. Kao što ćete vjerojatno već do sada primijetiti, snimke nisu baš idealne, snimano je po mraku, zato što oni vam rade od 3 do 9, tako da smo mi došli, mislim, oko pola 7, jer smo malo prije išli u Zagreb. Tako da nije baš idealno, dolje je bilo sklisko, sve je bilo zaleđeno ili blatno, hrpa ljudi je bila, ali ovo je definitivno doživljaj koji nisam htjela propustiti i podijeliti sa vama. Pitala sam na Instagramu i rekli se da vam ne smeta ako je malo lošija kvaliteta, tako da eto ga. Čim smo došli, prvo je bio vatromet i mislim, ne znam, ja vama ne mogu opisati koji su to bili osjećaj kad smo mi vidjeli onako gdje mi dolazimo, jer to svijetli ajme, i toliko je bilo ljudi, toliko auta, jedva smo našli parking. Ljudi dolaze doslovno onak sa autobusima ispred ovoga i ovo je stvarno nešto apsolutno posebno. Vjerojatno će vas zanimati, cijena ulaznice je 30 kuna za odrasla, a mislim da djeca do 7 godina ne plaćaju. Da, neke sve druge informacije, ja ću vam najbolje staviti link na njihovu stranicu, stvarno ima apsolutno sve objašnjeno. Nama je trebalo, znači, tu negdje od Osijeka oko 2,5 sata vožnje, išli smo starom cestom, zapravo, dobro, toliko nam je trebalo do doma, mi smo išli prvo u Zagreb i onda od Zagreba pa jedno sat i pol nam je trebalo do ovdje, ali uopće nismo požalili zato što je bilo preljepo, stvarno svaki grmić, svako drvo, sve jednostavno prekriveno sa lampicama, iako onak na prvu izgleda to sve šareno i onak bez veze, zapravo svaki taj dio ima neku svoju priču i onako, ne znam, jednostavno je sve predivno. I što još najbolje od svega, mislim da je ovo i manje predivno čak i kad nema lampica, zato što imaju onako potok, imaju mlin, neki onak s onim kotačima za vodu, mostića, staze, to je sve tako baš predivno uređeno i baš ima smisla. I ovo su sada jaslice koje su mi isto bile predivne, ovo sa lampicama je tak dočarano kao noćno nebo i sve baš je jako lijepo. I ove ljubičaste lampice mi se sviđaju. Ovdje je kao i neko jezero i to je bilo zaleđeno, možete vidjeti odsjaj. Da, ovo sam malo tu ubrzala pa se možda zato čini sad još gore nego što je zapravo bilo. Zato što je to cijeli taj kao put oko jezera. I ove lampione, ne znam možete skontati, ali to su oni što ja imam jedan, onako dolje mi stoji na tam prijelazu iz kuhinje u blagovaonicu, samo što oni ih imaju hrpu i u svakom su različite lampice i onako sad s lijeve strane je zapravo kao jezero i mlin će biti, vidjet ćete, pokazat ću vam i to, a ovo s desne strane je kao neki mali potok i onak ima mostić i mislim da je neka brana ili nešto, ali vidjet ćete sve. Ja sam, totalno sam ostala oduševljena. Baš je jako lijepo. Evo ovdje možete vidjeti, a ono je tamo kao više onaj dio gdje je ulaz, ja mislim. Mada zapravo dosta se teško i orijentirati po mraku i uz sve te ljude. Ja sam dosta toga snimala, pa nisam baš previše pazila, ali ima baš dosta onako raznih staza i mostića i nadam se da valjda smo sve obišli. Da, evo možete vidjeti, evo to je taj mlin, evo ja sam jedva čekala da dođem do njega da ga malo usnimim, onda su mi na kraju ova djeca tu protrčala i pol se nije vidjelo pa sam morala izbrisat, ali uglavnom, da, evo i nas, evo sad je skužio da snimao, da. I ovo sad idemo prema ovim nekim kao glavnom nekom dijelu, mislim da ima kao neki samoposlužni restoran i imaju dvije kućice ako se ne varam, jedna je onak sa palačinkama i fritolama koje ću kasnije si uzeti i jedna je sa, mislim da imaju pizza cut i neke sokove. Nije ogromna ponuda, ali je mislim dovoljna za ovako neko mjesto. I vidite, ovo je kao neka sjenica, tu isto je naravno sve ukićeno, kažem vam čak i najmanji grmići. I najjače mi je bilo, ne znam sad jesam to uopće usnimala, ali bile su kao vrbe, one što vise prema dolje. I doslovno svaka ta grana koja visi je isto bila onako u lampicama, mislim stvarno nevjerojatno. Da, evo sad možete malo možda bolje vidjeti, ali stvarno dosta je teško, snimala sam s mobitelom i te sve lampice i mrak i ljudi, kažem nije baš moglo ispast puno bolje vjerojatno nego što je. Mislim da Da, evo tu. Vidite, lijevo tu je kućica, tu smo kupili fritule na kraju prije što smo išli kući. Koštaju 20 kuna, ali se dobiju baš onak puno, ona čaša, ja nisam mogla to sve ni pojest, pojela sam pola i to je to. Ovdje ima ovako, ovo je Djed Božićnjak i onda kao njegove saonice i sobovi i ona tamo zeleno je kao neki Snješko Bijelić. Pa da, to mi je bilo malo smiješno, pogotovo ovaj taj Djed Božićnjak malo je čudno izgledao. E, ovo je taj restoran Toše, sad bilo sa crvenim svjetlima. Ima kao i neko klizalište malo, ali mislim da su dolje kao neke plastične ploče, da nije pravi led. I ovo tu gdje sad idemo, to je, ja bi nazvala to kao neki shopping dio, ali tu ima dosta onih kućica gdje možete kupiti suvenire. I onak razno razne proizvode od okolnih OPG-ova, ako sam dobro skontala. I pazite, ove tu sve lampice, to sam isto malo vam snimala, malo kasnije. Ali to je onak doslovno žica i onak lampice su privezane s onim plastičnim, onom što se ne može kao više otvoriti. A ne mogu kako se to zove, ali uglavnom na svakoj toj kocki, onak sam da mi je znak koliko je truda bilo potrebno onak da se to napravi. I evo nas malo ponovno. Idemo malo baciti oko da vidimo šta ima za kupiti, malo za neke suvenirčiće. I da, i ovo smo na kraju našli kao neku štrumfastičnu zemlju, nemam pojma. Uglavnom imaju štrumfovi na svakom koraku i ove njihove kućice, čak i jedan bio i na drvetu, onaj sa trubom i tak to. I da, evo mojih fritula i sada nažalost moramo krenuti doma. Danas se nam se svidio ovaj video, ako je please dajte mi like jer kažem ovo je bilo totalno neplanirano. Bacite oko na moje prošlogodišnje božićne videe i na ovaj video ispod koji sam vam stavila i naravno ako ste novi ovdje i još niste pretplaćeni učinite to besplatno i vidimo se onda u nekom drugom videu vjerojatno već sutra ako bude sve ok. Ćao!